Živim sama, suprug mi je umro prije 10 mjeseci. Sam živim, sam sam doma. Mama me je umrla pred 18 godina, ja sam sam. Živim od 920 kuna minimalne naknade i 350 kuna pomoći njega. Ovrha. Još u kući živim, potpuno ne ste. I vrt, malo vrta sadim doma. I koliko ih ima? A u domiteljstvo ne bih htjela iti, još dok mogu hodati i tako. Inače pijem svaki dan od 10 do 12 tableta. Puno stvari ima, puno. Samoposluga djeluje jedanput mjesečno, dijele se u humanitarni paketi, a po potrebi i više, znači ovisno o donacijama, ako dobijemo neke donacije, onda se i te donacije u tom mjesecu raspodijele. To je to. Hvala. Evo, Tonček, spremite se. To je dobri paket. Korisnici socijalne samoposluge su korisnici zajamčene minimalne naknade prema popisu Centra za socijalnu skrb, jer je to najosjetljivija skupina, znači njihovi članovi obitelji i njihovi svi članovi koji su u tom zajedničkom domaćinstvu. No međutim, uz te korisnike postoje i korisnici koji se nalaze u teškoj situaciji, nisu korisnici zajamčene, ali su se našli u teškoj situaciji, pa oni isto tako imaju pravo na pružanje pomoći iz socijalne samoposluge. Ajde, doviđenja, hvala. Prilagodili smo se na njih, prihvaćamo ih onakvima kakvi jesu, probamo s njima razgovarati. Mogli ste primijetiti da mi svakog nazivamo po imence, pa pitamo usput kako su ovo i ono, i osjećamo nekako unutarnje zadovoljstvo što možemo pomoći tim ljudima. Pa dobivamo tjesteninu, ulje, rižu, sol, šećer, prašak, šamponi, sve što je potrebno za higijenu, za hranu i tako. Ja sam zadovoljna. To znači? Da. Što da mi je državan put? I tako dalje. Ja sam sa time zadovoljna. Mene cure su original, prema mene sve volonterke. I kad im se kaj obratim, ja sam zadovoljna sa njima i sa njihovim davanjem, i mene to odgovara. A kak, komu, ja ne znam. Dobro. Odlučila sam se volontirati zato što su me zainteresirali za to. Zanima me prikupljanje, volim pomagati ljudima, djeci. Pa ima negativnih iskustva, ima ljudi koji reagiraju burno na volontere. Vrijeđaju ih, ali mi radimo sa volonterima, pripremamo ih za takve situacije da jednostavno ne shvate to osobno, nego shvate da su to biti osobni problemi tih ljudi koji prenašaju na druge. Oni čine dobro djelo i jednostavno volonteri moraju na to obudati. Socijalnoj samoposluzi dolazimo donacijama, jer socijalna samoposluga radi na principu volonterstva i dobrovoljnih prikupljanja prehrambenih artikala i higijenskih potrepština, a isto tako apliciramo na projekte. Hrvatski Crveni križ aplicirao je na jedan natječaj preko kojeg su se dobila sredstva, zapravo paketi, ne novčana sredstva, nego već paketi. Gradsko društvo Crvenih križeva bili su partneri, mi smo dobili 1408 paketa
što hrane, što higijene, što je podijeljeno korisnicima zajamčene minimalne naknade i onim korisnicima koji su bili u potrebi prema popisu Centra za socijalnu skrb. Situacija je u Hrvatskoj takva da je sve više potrebitih koji evo ne mogu nabavljati osnovne živežne namirnice, osnovne uvjete za život, pa to je i razlog zbog kojeg smo ušli u taj projekat otvaranja socijalne samoposluge i nekada se je stotinjak paketa dijelilo, evo sad smo već došli do 900 paketa. Meni konkretno je najteže kad vidim žene sa djecom, a imamo nekoliko korisnica koje imaju veći broj djece koje žive stvarno jako, jako teško. Bog, hvala.